Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas radimo kolač neobičnog naziva Karpati. Karpati su jedan kolač sa jako urnebesno puno kreme, a da bismo tu kremu imali na što staviti, moramo napraviti podlogu. Podloga koja ide znači ispod kreme i onaj dio s kojim ćemo kremu poklopiti, to vam je u biti isto tijesto kako radimo za princes krafne ili za eklere. Eklere duše nisam još probala raditi, ali princes krafne jesam i svakako recept pogledajte ovdje na Recipeci. Jako je slično. Znači, za početak otapamo margarin ili maslac u vodi. Evo, i čim se to otopi, možemo krenuti dalje. Tako, i sada uzimam pjenjaču, vatricu malo smanjim i brašno. Znači, brašno sam mjerila na istu mjernu posudu na koju sam mjerila i vodu. Znači, 200 ml brašna. Znači, dodati i uz miješanje pjenjačom. Lijepo to sve skupa sjediniti. Znači, ovo je jedno specifično tijesto koje se prvo mora prokuhati, a tek onda ćemo ga peći, naravno, uz dodatak jaja. Pjenjaču koristim u ovom koraku da bi izbjegla grudice od brašna, znači čisto zbog toga. Evo, čim se ovo ovako sve lijepo sjedini, možemo peći na kuhaču opet. Tako. To je to. I sada ovo tijesto moramo ovako uz miješanje kuhati, peći, kako god hoćete, uglavnom ono je na vatrici, nekakve 2-3 minute. Ne treba vam sad tu neki tajmer, vidjet ćete da je gotovo, znači kada tijesto onako postane malo sjajnije u odnosu na početak tog kuhanja, odnosno pečenja, i na kraju krajeva dolje se baš napravi na tmu ove posude u kojoj se to sve skupa radi, pa onako je jedan film koji više uopće ne možete postrugati kada prođete po dnu sa ovom kuhačnom. Tako, evo ga, ovo moje tijesto se skuhalo, vidite, o tome sam vam pričala, na dnu se napravio baš taj evo tvrdi film koji teško se posluže uopće sa kuhačom. Sad je vrijeme da ovo sve skupa isključimo i da bismo mogli uopće staviti jaja u ovo, moramo smjesu malo rashladiti. Mislim, mogli biste vi ovako sada jaja staviti unutra, ali onda bi vam se jaja skuhala unutra, a to ne želimo. Zato ću ja tijesto da bi se prije rashladilo, bar na nekakvu sobnu temperaturu, prebaciti lijepo ovu plastičnu posudu u kojoj ću to sve skupa izmiksati na kraju. Znači, i uz ovako povremeno miješanje prije će se ohladiti, znači pa nekakve 2-3 minute, ja mislim da će biti dovoljno da ovo prestane biti vrelo. To. Čim se mjesto malo prohladilo, možemo početi umiksavati jaje po jaje. Treba nam ukupno 5 jaja, znači ja sam ih ovdje sve razbila, čisto da bi bude jednostavnije uz miksanje to sve skupa dodavati. Znači jako je bitno za ovaj recept dodavati jedno po jedno jaje. Ne možete svih 5 odjedanput jer to onda neće ispasti dobro. Znači jedno, pa promiksati. Pa drugo. I evo ga. Znači, nakon svih tih umiksanih 5 jaja, tijesto bi trebalo biti evo, upravo ovako žuto kao što ovdje možete vidjeti. I mi smo sada spremni da ovo tijesto stavimo na limove za pečenje. Znači, idem ga još samo malo promiješati sa jednom kotačom. Ovako, ovu cijelu masu mi ćemo sada morati podijeliti na dva jednaka dijela. Rekla sam u startu da imamo dvije kore. Znači, jednu koja će ići dolje i jednu koja će ići povrh kreme i svega. Znači, prije nego što uopće krenemo ovo raspoređivati, treba upaliti pečnicu, znači zagrijati je na 200 stupnjeva. Ako pečete naravno na pečnicu i ove kore na oba dva grijača, na onaj klasičan način, onda 200. A ako pečete sa ventilatorom u isto vrijeme oba dva lima, onda smanjite pečnicu na 180 stupnjeva. Znači, neka se ona zagrijava dok mi ovo sve napravimo. Ovako. To je to. E sad, kore se peku u onoj veličini koja će vam biti veličina podloge, tacne, pladnja, kako god hoćete, na kojem ćete ovaj kolač raskladiti i na kraju krajeva i posluživati. Znači, upravo prema toj podlozi izmjerite, odnosno opcepajte na neki način veličine na papiru za pečenje u velikim limovima. Znači, ja ću svoj kolač stavljati u ovo, pa sam prema tome, evo i ovako na neki način, odredila veličinu. Znači, dva jednaka dijela. I idemo.
I sada to sve skupa moramo poravnati, rasporediti znači ovu masu. Činit će vam se ovo onako prilično teško i možda malo i smiješno u startu da šta je ovo, ljudi moji, kako će ovo kora ispasti. Jako malo ovoga ima, ali ovo vam je takvo tijesto koje će se baš jako napuhati prilikom pečenja. Vidit ćete i sami na kraju, znači ostanite svakako do kraja da vidite šta će izaći iz pečnice. Evo kac. To je to. Naši Karpati su spremni za pečnicu, znači raspoređeno je. Pečnica se zagrijala, jeste, znači 20 minuta bez otvaranja pečnice, znači na 180 20 minuta na, u pečnici sa ventilatorom. U pečnici sa oba dva grijača 200 stupnjeva 25 minuta bez otvaranja pečnice. Jako bitna stvar, isto kao što je bilo bitno da dodajete jaje po jaje u onom smjesu, tako je jako bitno da ne otvorate pečnicu. Šta god da se dogodilo, to je to, nakon toga uspjet će savršeno, vjerujte mi. Ok, dok nam se one korice peku, mi idemo napraviti kremu. Krema se kuha od litre mlijeka, od 3 pudinga od vanilije i šećera. Znači klasični jedan puding i sve ćemo to na kraju umiješati i cijeli jedan maslac izrađen sa malo šećera. Znači, neka se ovo mlijeko zakuha, a mi ćemo ove pudingiće promiješati sa šećerom. Ovako, jedan mali dio šećera ostavit ću si da ga pomiješam sa maslacem koji ću nastaviti umiješati. Znači ovo, pjenjača, promiješati, sačekati da mlijeko provrije, pa sve skupa fino ukuhati. Da li to, mlijekeco je propalo. I sada samo u to kipuće mlijeko ukuhamo ovaj dio koji smo razmutili. Tako. Moramo miješanje naravno skuhati, kuha se nekakve 3 do 4 minute, može čak malo i kraće, znači zavisi na kojoj vatri ovo miješate. Pazite da vam ne zagori, znači puding ako se kuha na jakom plamenu, voli se uhvatiti od dolje, pogotovo ako ne miješate dovoljno brzo, tako da evo oprez oko toga. Znači skuhati dok ne postane baš onako fino, glatko, sjajno. Evo ga, naš puding se skuhao. I sada kako mi se to prije rashladilo, ja ću njega prebaciti lijepo u plastičnu posudu koju onda lakše mogu uroniti u nekakvu hladnu kupelj, tako će se prije ohladiti, znači morate hladiti ili uz povremeno miješanje ili ako imate malo više vremena staviti preko svega onu neprijanjajuću prozirnu foliju kako se ne bi uhvatila korica na vrhu ovog pudinga i to je to. Znači moramo ga potpuno prohladiti i tek onda dodati izrađeni maslac. Alarm se upalio, znači da je prošlo radno 20 minuta kad nisam otvorila pečnicu i da vidimo šta je izbalo. Ovako, idemo jedna, evo je. Evo i druge. Ha, je li ispalo dobro? Sam rekla da će se napuhnuti. I napuhnulo se. Jedna malo više, jedna malo manje. Ovo mi se obično dogodi da mi se kore ne ispeku baš potpuno ravnomjerno kada ih pečem u pečnici sa ventilatorom. Ne znam, nisam otkrila zašto je tako, ali oni su se definitivno ispekli. Mislim da ovo moramo potpuno ohladiti. Ono je vruće, kore se, evo vidite i sami, nisu zalijepile uopće za ovaj papir za pečenje. Ostavit ću ih na limovima, neka se one ohlade, za to vrijeme će nam i krema biti gotova i onda idemo sve skupa složiti. Evo ga, sad se kremica ohladila, možemo u nju umiksati maslac, ali da bi se maslac ljepše onako spojio sa tom kremom, moramo ga prije toga izraditi mikserom. Stavila sam ostatak onog šećera od kuhanja pudinga, znači sve skupa pretvoriti onako u glatku masu. Evo ga. Maslac je sada spreman da se doda u ovu kremicu od pudinga. Inače po originalnom ovom receptu, recept mi je inače dala moja prijateljica Renata, ide margarin, ne maslac, ali meni su kreme
puno ukusnije kada se stavi maslac umjesto margarine, tako da evo vi sami odlučite što ćete staviti. Ja preporučam maslac. A da bi se maslac ljepše izradio, znači dobro ga je pomiješati sa jednim malim dijelom šećera. I sada ćemo to sve skupa spojiti lijepo i izmiksati. Ok, idemo sada složiti ovaj kolač. Sve nam je gotovo, znači kore su ispečene, krema je skuhana, slatko brvnjenje umisano čvrsti šlag, a voće iz kompota, znači breskve, jedna velika konzerva breskve iz kompota je ovdje nasiskano na male kockice. Jedina dvojba koju ja sada imam je koju koru da stavim dolje, a koju gore, s obzirom da mi se nisu baš podjednako ispekle. Mislim da ću ipak dolje staviti ovu koja mi je čak malkice veća. Ajmo mi to probati. I lijepo sam na njoj napravila čak ovako udubine. Znači, nisam nikad bila na Karpatima, ne znam jeste vi. Bilo bi fora otići, ovo sad fakat izgleda kao nekako onako. Ima tu svega i udolina, ima malih brežuljaka. Pa ima svega. Ono što je meni najbitnije je to da ima kola nekakva ovako kvazi ogradice, tako da mi krema sva ne ode van, s obzirom da krema stvarno ima dosta. Znači, na koru stavljamo svu kremu koju smo pripremili, a ima je stvarno puno. Kremu lijepo zaravnamo preko cijele površine. I sada preko cijele ove površine kremaste idemo staviti voće. Mogu to biti marelice, mogu biti breskve, možda bi čak bilo fino i sa ananasom, probajte, evo, poigrajte se s tim okusima. Voće malo ocijedite prije nego što ga nasjeckate. Mogli biste koristiti možda i cijele onako polovice tih breskvi iz kompota, ali onda biste teško rezali kolač nakon hlađenja. Tako da svakako preporučam da voće izrežete na kockice. I tako ga u biti stavite gore. I sada preko voća nam ide opet debeli sloj slatkog vrhnja. Vidjet ćete na primjer u mom originalnom receptu na recipeci po kojem radim ovaj video recept da sam stavila kremicu od sira. Znači moguće je i to. Znači ili slatko vrhnje umiksano u potpuno čvrsti šlag ili sirna krema. Sirnu kremu vrlo jednostavno možete napraviti, znači u ovakav već izmiksani šlag jednostavno dodate 250 g bilo kojeg ili krem sira ili bijelog kravljeg sira i recimo jedno 6 žlica šećera i dobro sve izmiksate i onda ćete dobiti tu jednu sirnu kremu. Znači moguće je i to i evo od volje vam je kako ćete vi to napraviti. Jako je fino i na jedan i na drugi način. Zaravnamo sada ovo slatko vrhnje gore. I naravno svakako preporučam, ako radite samo sa slatkim vrhnjem, da to bude mliječno slatko vrhnje, ne ono biljno. Jer ovo mliječno je puno, puno ukusnije i baš da ovom kolašu jedu onako posebno, posebno finu aromu. I sad, kolaš se može opet završiti na dva različite načina. Mogli biste sada sa ovom korom, jednostavno koru samo staviti preko svega, ohladiti i to je to. Ali u tom slučaju prilično teško ćete narezati ovaj kolač na kocke nakon hlađenja. Vjerujte, probala sam pa sam se naučila. Moguće, ali neće lijepo izgledati kada onda te izrezane kocke stavite na desetne tanjuriće. I zato je svakako dobro ovu koru, prije nego što je sada stavimo, već izrezati na komade one veličine koje ćete, na primjer, i posluživati. Evo, obično su to nekakve kocke, znači pa lijepo izrežete. I sada kada smo isjekli, jednostavno samo sve lijepo evo tako preselimo, znači slažemo ih kako smo ih i izrezali. Evo. Znači lijepo jednu kockicu do druge. Tako. I evo ga. Ono što mi sada moramo je ostaviti ovaj kolač da se dobro, dobro prohladi. Najbolje bi bilo da odstoji u hladnjaku nekoliko sati, znači minimalno sat vremena ako ste jako nestrpljivi, a navalit ćete onda na ovaj kolač odmah sada i to je u redu i mi to napravimo ponekad, ali puno ljepše će se rezati i posluživati ako dovoljno dugo odstoji u hladnjaku. Za još ljepši izgled ovih naših brdovitih Karpata posipajte sve skupa filo šećerom u prahu da postignete još bolji dojam.
putem. I naravno, uživajte u svakom zalogaju. Ovo je možda jedan od najkremastijih kolača koji ćete ikad probati, vjerujte mi. Probajte ga napraviti što prije. Pretplatite se na Recipeti YouTube kanal ako to još niste napravili. I budite s nama i neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!